Na ovoj tjednoj sjednici gradskog poglavarstva grada Samobora ponovno se na stolu našao stari problem. Riječ je o poslovanju trgovačkog društva Sezna, nekadašnjem koncesionaru Radio Samobora i izdavaču Samoborskih novina. Evo, već drugi puta dajemo inicijativu Skupštini društva da vezano za poslovnu djelatnost Sezne, u kojoj je grad Samobor, društva Sezna, dakle, u kojoj je grad Samobor ima 14% udjela, da se pokrene postupak stečaja ili postupak likvidacije, što je povoljnije za društvo. S obzirom da za ovu godinu još nije bilo potrebno, ali nije bilo potrebno staviti zaključni račun, niti o tome skupština raspravljala, ali u prethodnoj godini vidi ste i zapisnika, a tako je bilo i one ranije godine, društvo je za redom dva puta u gubitku. Tajnik grada Dragutin Kušić izvijestio je kako je u 2007. Sezna zabilježila gubitak u iznosu 104.300 kuna, a u 2008. poslovanje se nije ni odvijalo, niti je bilo radnika u radnom odnosu. Pročelnik Roland Gajšak potom je mogao izvijestiti o jednoj novosti, a to je sudjelovanje u velikom međunarodnom projektu od Estonije do Hrvatske, mjere inteligentne uštede energije za gradska kućanstva zemalja središnje i istočne Europe. Konkretno, projekt će se odvijati kroz 8 aktivnosti, od koja su 4 najbitnija, a to su definiranje propisa kojima se može, znači, lokalne jedinice osigura da se ulaže u energetsku učinkovitost, zatim edukacija o tehničkim mogućnostima, znači da se i naši stručnjaci u gradu, a i šire, da se upoznaju koje su to mjere s kojima se može postići energetsku učinkovitost. U projektu će sudjelovati i gradovi iz Njemačke koji će služiti kao ogledni primjeri. Iz Hrvatske je u Samobor uključena i Koprivnica, a u projektu još sudjeluje 26 gradova. Projekt zastupa tezu da gradovi posjeduju alate za povećanje energetske učinkovitosti, ali da ih ne koriste u dovoljnoj mjeri. Želja nam je, znači, da u naše propise koji reguliraju i pitanje gradnje, odnosno energetske učinkovitosti, da ugradimo neke mjere koje će obvezati naše investitore da ulažu u energetsku učinkovitost, a isto tako, eventualno s druge strane, da ugradimo i neke poticaje kako bi i ekonomskim mjerama potaknuli investitore da ulažu energetsku učinkovitost. Ukupno će Samobor dobiti 50.712 eura, a projekt će se u Samoboru provoditi do 30. rujna 2011. godine. Sublimirat ćemo sve ono što se događa u Europi, što se događa u drugim gradovima istočne Europe i probat ono što je primjenjivo u Hrvatskoj ugraditi u gradu Samoboru. U nastavku izvršen je otpis potraživanja grada za zakup poslovnog prostora, zakup javnih površina i spomeničke rente, jer su potraživanja nenaplativa ili zastarjela. Ukupni iznos tih potraživanja bio je 20.739 kuna. Na kraju sjednice pročelnik odjela za gospodarstvo i poljoprivredu Željko Radovanić izvijestio je da će se ovogodišnja salamijada i proljetni sajam ponovno održati u istom vikendu, i to od 3. do 5. travnja.